Nemo. Na razinu se kraj zvona najstarijeg u ovom dijelu Europe, kako ga mi zovemo, naše staro sirijsko zvono. Ono je iz 1266. godine, kako nam govori natpis na njemu na gornjem dijelu. Natpis nam govori koga je napravio, Andreot Pisanac i Jakob iz Mesine sa Sicilije. Oni su ga izlili u Akon u Siriju, to je danas Izrael. Križarski Akon je 1266. godine bio središte križara na tom području, a 1291. oni su svi morali pobjeći iz Svete zemlje i ukrcali su među ostalim svojim vrijednostima i ovo veliko zvono. Druga zvona u Šibeniku nisu tako velika, dakle ovo zvono je vjerojatno bilo napravljeno za neku crkvu u Svetoj zemlji, a ne u ovom dijelu Europe. Tako da je ono velika rijetkost kod nas. Osim njega, stara zvona se najviše čuvaju u Italiji, naročito na sjeveru Italije, dok u ostatku Europe ona su puno kasnija. Izliveno je od bronce, visoko 138 cm, a promjera 118 cm. Tad je zapravo nakon Saladina, možda i s kojim brodom je? Brodom se nalazi kod